Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj Bujici. Kao što smo to najavili još prošli petak, u ovom tjednu ekskluzivno Bujici gostuje zastupnica Hrvatske seljačke stranke u Europskom parlamentu, gospođa Marijana Petir. Ona je trebala biti gost još u ponedjeljak, međutim, vjerujem da je vama puno zanimljivije što ona gostuje nakon jučerašnje izvanredne presice nje i još nekoliko visokih dužnosnika HSS. Gospođo Petir, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, zahvaljujem na pozivu, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Naš uvodni prilog, kao što vjerojatno i pretpostavljate, govori o tome kako je čovjek koji je već u životu osuđen za tešku krađu, sad se odlučio pokušati ukrasti čak i političku stranku. Prilog Josipa Senjaka. Mislim da je u skladu, ne samo ja, nego i predsjedništvo stranke, sa demokratskom praksom zapadnog svijeta, kojim nadam se pripadamo, da se novo izabranoj vladi da 100 dana mira. Kontroverzni predsjednik HSS-a Krešo Beljak u potpunosti se pogubio. Čestitamo HDZ-u i Mostu na dobivenim izborima i želimo im da što prije počnu raditi u hrvatskom interesu. Prvo je stranku podveo Zoranu Milanoviću, nakon toga je zajedno s njim izgubio izbore, da bi na kraju iz jedne od najstarijih hrvatskih političkih stranaka pokušao izbaciti 100-tinjak zaista uglednih i uspješnih dužnosnika. Otpor nije trebalo dugo čekati. Predvodnica tradicionalnog HSS-a Marijana Petir uzvratila je udarac i zajedno s najjačim organizacijama stranke pokrenula postupak za isključenje Beljka iz HSS-a. Ja ovim putem obavještavam sve članove Hrvatske seljačke stranke, da smo mi ovdje okupljeni, pokrenuli postupak pred nadležnim stranačkim tijelima za isključenje Kreše Beljaka iz Hrvatske seljačke stranke. Izgubljeni Beljak, vlastito političko pogubljenje, pokušava izbići iznenadnim skretanjem sa zacrtanog lijevog kursa. Odjednom obećava vjernost HDZ-u, no čini se da je ipak zakasnio i da mu ovaj nevjerojatni politički manevar neće osigurati opstanak u fotelji šefa Radićeve stranke. Ne namjeravamo trgovati, mi nismo foteljaši. Protiv Kreše Beljka su baš svi ugledni HSS-ovci, a predstavnik najsnažnije stranačke utvrde na sjeveru, koprivničko-križevački župan Darko Koren, boji se da stranci prijeti raspad zbog Beljkove diktature. To je zapravo jedno kako bi rekao, kaubojsko ponašanje, a mislim da takvog nema mjesta u jednoj ozbiljnoj stranci za što se mi zamišljamo još uvijek da HSS jeste. Potpuno je nejasno na koji se način Beljak nakon svega misli prodati HDZ-u i spasiti vlastitu kožu. Obzirom da smo svjedočili tijekom predizborne kampanje nemilim događajima, retorici koju je gospodin Beljak koristio, koristeći rječnik ulice, vrijeđajući žene, vjernike, civilni sektor, svoje neistomišljenike, strane državne dužnosnike, danas je gospodin Beljak sramotio tijekom te kampanje. Osim radikalnih i prostačkih anti-HDZ-ovskih izjava tijekom kampanje, ogroman su muteg i otkrića iz prošlosti, u kojoj je bio sitni kriminalac. Da je zatajio svoj bitan dio prošlosti, zbog kojeg u stvari da smo ga znali, ne bi ni mogao biti ne samo kandidat za predsjednika HSS-a, nego ne bi mogao biti niti član Hrvatske seljačke stranke. Tijekom predizborne kampanje javno je objavljena vrlo kompromitantna presuda iz ožujka 2002. godine, kojem je Beljak osuđen na čak 8 mjeseci zatvora zbog teške krađe. Čemu hrvatski zakoni koje gospodin Beljak apsolutno ne poštuje? Šef HSS-a je presudu nastojao javno relativizirati izjavama kako je bio jako mlad i imao samo 28 godina kada je vidio kako njegovi prijatelji u šali provaljuju automobil. Međutim, uvidom u obrazloženje presude Općinskog suda u Zagrebu vidi se da nije bila riječ tek o jednoj provali i bezazlenoj mladenačkoj šali, već o cijelom pljačkaškom pohodu i ozbiljnom biznisu bivšeg lopova, a sada izabranog saborskog zastupnika koji se odjednom nudi HDZ-u. To nije izda svega onoga što je Narodna koalicija predstavljala. Prvo okrivljeni Meršanović Draženi i drugo okrivljeni Belja Krešo dana 16. svibnja 1999. godine u 2:40 po noći doslovce su poharali cijeli niz automobila u Gospodskoj ulici u Zagrebu. U Gospodskoj ulici broj 18
upotrebom fizičke snage otvorili su zadnja vrata prtljažnog prostora automobila vlasnice Jaščur Sandre, registracijske oznake ZG924FF, iz kojeg su uzeli i za sebe zadržali 6 audiokazeta i videokazetu, oštetivši Sandru Jaščur za iznos od 200 kuna. Nesuđeni Milanovićev potpredsjednik vlade, sada konvertit koji se nudi HDZ-u, tu nije stao. U Gospodskoj ulici broj 84 provalničkim ključem otvorili su vozačeva vrata automobila vlasnika Perica Marije, registracijske oznake ZG924O, iz kojeg su uzeli i zadržali za sebe gornji dio trenirke Fila, 5 komada audiokazeta, sunčane naočale, aluminijsku slavinu i 500 kuna iz novčanika u različitim apoenima, oštetivši imenovanu za 1500 kuna. U Gospodskoj ulici broj 18 upotrebom fizičke snage Beljak i njegov kompanjon otvorili su zadnja vrata prtljažnog prostora automobila vlasnika Filipčić Petra, registracijske oznake ZG863DZ, no kako u automobilu nisu našli nikakav plijen, lopovi su se udaljili u nepoznatom pravcu. Ja sam izabran za predsjednika stranke prije 6 mjeseci. Želim stvarati jaki HSS. Predsjednik HSS-a i njegov kompanjon u istoj su ulici pokušali provaliti u još jedan automobil, no bez uspjeha, jer im je na broju 2 pukao ključ u bravi automobila u vlasništvu Halkić Nermine, registracijske oznake ZG9266K. Jedno oruđe iz Slavonije. S tim mi u Hrvatskoj seljačkoj stranci dobro znamo šta se radi i želim vam da s tim očistite sve ono što se navuklo u našu Hrvatsku seljačku stranku i vodi nas u jednom krivom smjeru i pokušava uništiti to je staro 100 godina. Izvoli Marijana. Hvala lijepo. Evo ja ću to predati, ne znam gdje je, ko je najjači ovdje. Nesuđeni Milanovićev potpredsjednik vlade, a sada mogući koalicijski partner HDZ-a, zbog kaznenog djela protiv imovine teškom krađom iz članka 217. i 216. kaznenog zakona, osuđen je na kaznu zatvora od 8 mjeseci uvjetno. Presudu protiv Beljka i njegovog kompanjona potpisao je predsjednik vijeća suda Siniša Pleše. Iako je Beljak u više navrata tvrdio da prvookrivljenog kradljivca Dražena Meršanovića jedva poznaje, ispostavilo se da je riječ o njegovu vjenčanu kumu. Meršanović je u međuvremenu preko veze zaposlen na Hrvatskoj televiziji, gdje je i dobio otkaz, navodno zbog sumnji u krađu goriva. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Gospođo Petir, ja se baš nije mi do šale, ali moram vas odmah na početku pitati. Kada ste imali sjednice predsjedništva ili nekih drugih važnih tijela stranke, gdje ste držali, vidio sam da imate dobre sunčane naočale, gdje ste držali naočale, a gdje je novčanik? Pa dobro, da, razumijem vaše pitanje, ali sasvim sigurno većina članova Hrvatske seljačke stranke, ja bih mogla reći gotovo svi su pošteni ljudi, tako da ja uvijek bezbrižno ostavljam svoje stvari na sjednicama i na sastancima, no moram reći da sam šokirana sa ovim prilogom koji ste pustili, jer dio stvari sam uspjela vidjeti u kampanji, ali evo u ovom sažetku koji ste sad prikazali je u stvari prikazano nešto što nas posramljuje kao stranku i što nas je posramljivalo i tijekom kampanje. Mnogobrojni članovi su se javljali i govorili su mi da jednostavno tijekom kampanje ne izlaze na ulicu, ne idu u svoje omiljene kafiće, jer zbog ovakve prošlosti gospodina Beljaka koja nama bila nepoznata su izloženi ruglu i uvredama što ponosni i časni članovi Hrvatske seljačke stranke svakako ne zaslužuju. Dakle, ovi elementi koje ste vi sada prikazali nama su bili u potpunosti nepoznati. Oni su izašli na vidjelo tijekom same kampanje i ja moram reći da su oni sami po sebi
dovoljan razlog da gospodin Beljak sam shvati da je vrijeme da ode sa čela Hrvatske seljačke stranke, a ako tome dodamo i sve ono što se događalo u međuvremenu i što slijedi i nakon izbora od ovih suspenzija i nas kao najviših dužnosnika i članova glavne skupštine kako bi nas onemogućio da u stvari izrazimo svoje mišljenje, to su sve neki elementi koji nas doista trebaju zabrinuti i nad kojima se moramo zapitati da li je sve u Hrvatskoj normalno ako takvi ljudi mogu doći na čelo ozbiljnih političkih stranaka i još k tome postati saborski zastupnici, a da je Narodna koalicija pobijedila vjerovatno i čelni ljudi u izvršnoj vlasti. Kad spominjete Narodnu koaliciju i Zorana Miladovića koji je na neki način u odlasku, mislite, evo, moje informacije govore i to sam dobio iz krugova bliskih bivše ministru policije Ranku Ostojiću, kojeg mi u Bujici zovemo Ostoja Ranković. Milanović je bio upozoren na kriminalnu prošlost Kreše Beljka, međutim, njemu to nije bilo bitno. Što vi kažete o toj ljestvici koja se iznenadno spustila nakon onih izjava o tome kako ona stoji visoko u slučaju, recimo, gospođe Mirele Holi? Ja moram priznati da sam iznenađena ukoliko je gospodin Milanović imao sva ova saznanja, jer ja ponavljam, mi u HSS-u ih nismo nažalost imali, jer da smo imali, gospodin Beljak nikad ne bi bio predsjednik HSS-a. Čudi me da se on odlučio za taj potez. Dakle, jasno je zbog čega je gospodin Milanović želio imati HSS u svojoj koaliciji, kako bi u stvari predstavio svoju koaliciju kao koaliciju koja brine o širokim masama, u kojoj se štite interesi svih, jer Hrvatska seljačka stranka je stranka centra i naravno da je gospodinu Milanoviću trebalo širenje prema centru, jer mu je bilo jasno da samo sa jednom lijevom retorikom ne može dobiti izbore. No onda se dogodio jedan preobrat u toj kampanji gdje je gospodin Milanović počeo desničariti, a gospodin Beljak ljevičariti i oni nisu obuhvatili taj centar zbog kojeg su se u stvari udružili. Jedan i drugi, rekla bih, izdali neku ideologiju i vrijednosti i političku orijentaciju kojoj pripadaju i na kraju je upravo zbog takvog njihovog ponašanja ta koalicija izgubila izbore. Što kažete sada na ovaj iznenadni politički salto mortale? Šta se tu zapravo događa? Kako je moguće da se Krešo Beljak nakon svega sa ovakvim imidžem, a i ova otkrića su doprinijela da Narodna koalicija izgubi izbore, i sad se on nudi HDZ-u? Ok, ja ne poznajem i ne znam zaista ništa loše o četiri preostala HSS-ova zastupnika. Za dvojicu mi čak neki ljudi kažu da su časni i pošteni ljudi. Ali mislim, Krešo Beljak i potpora Andreju Plenkoviću, pa to bi bio sumrak svijeta za sve poštene i čestite ljude. Prije svega, dakle, ja bih rekla da poziv koji je gospodin Plenković uputio HSS-u smatram iskrenim i korektnim, jer ako izuzmemo Krešu Beljaka i par pojedinaca, mislim da je HSS kroz ovih 113 godina svog postojanja pokazao da doista radi za hrvatski narod i da su naši čelnici dali i život za hrvatski narod. To im nikad nije bio problem. Nije bilo problem niti izgubiti izbore ako je cilj bio viši. Prema tome, dakle, ja mislim da je poziv gospodina Plenkovića normalan i korektan. Naravno da se svi ovih dana pitaju kako je došlo do preobrata u samoj retorici i reakciji gospodina Beljaka. Pa ja mislim da zbog toga što je ipak predsjedništvo uvidjelo, kao i naši saborski zastupnici, da ovaj smjer koji je gospodin Beljak zacrtao nije dobar smjer, da nas neće odvesti u svjetliju budućnost, nego da nas vodi u propast. Imajući u vidu i to da je on u stvari suspendirao najviše dužnosnike HSS-a, da smo mi jučer morali reagirati jer nismo pozvani na predsjedništvo stranke, morali smo reagirati konferencijom za medije, što nije naš običaj, jer se zalažemo za dijalog i da negdje u kući za stolom riješimo probleme.
da su nam se počeli javljati delegati sa terena koji su obični članovi, neki od njih imaju 70 godina, njihovi djedovi su bili prijatelji od Stjepana Radića koji kažu ali mi ne znamo zašto nas je gospodin Beljak udaljio iz članstva HSS-a. Dakle, to su sve neki elementi koji ja mislim da su gospodina Beljaka nagnali na razmišljanje da je njegova pozicija bitno ugrožena. Jer on sve što radi, ako pratite dakle, te sve obrate, promjene izjava, on to radi zbog svoje pozicije. Dakle, on znači, nije, on kaže, nisu oni borci za fotelje. Je li on borac za fotelju? Pa on je borac za fotelju. On je, dakle, nažalost, narušio imidž Hrvatske seljačke stranke sa svojim ponašanjem, jer bilo bi normalno da je na poziv budućeg mandatara i premijera odgovorio da želi razgovarati, onda tijekom tih razgovora vidio da li postoje bilo kakve dodirne točke ili ne, ili bar da se potrudio da naše programe, posebno one programe na kojima smo dugo vremena radili i želimo da se realiziraju, pokuša ugraditi u program vlade. Dakle, ovaj potez je u stvari pokazatelj da se on uplašio, da on ne upravlja strankom, da su neki oko njega progledali i da u stvari on ovaj salto mortale izveo kako bi spasio vlastitu poziciju. Znači, igrokaz zbog fotelje, možemo to tako nazvati. Vi ste jučer rekli da ćete ga izbaciti iz stranke. Pa ne, mi smo rekli da ćemo mi pokrenuti postupak za isključenje. Iz više razloga, naravno. Jedan od osnovnih razloga je što su ove informacije koje su se pojavile gospodinu Beljaku i ova presuda za kaznena djela, u stvari nešto što da smo znali, gospodin Beljak ne bi mogao biti ni kandidat za predsjednika. Kako je on to, oprostite što vas prekidam, uspio zataškati? Meni kažu ljudi iz policije u Samoboru da je on sve počistio i na sudu i ovo u policiji, međutim, eto, mi smo zahvaljujući nekim ljudima ipak došli do nekih primjeraka i objavili to. Znači, on je zapravo vrlo aktivno cijelo vrijeme radio sa paraobavještajnim podzemljem SDP-a da zajedno dođu na vlast i sad kad vidi da nema ništa od toga, sad je dobar i HDZ. Da, ja doista ne znam koje metode se mogu koristiti jer su mi nepoznate da bi se nešto što je dakle, i javna stvar, ako je presuda donesena, sakrilo, ali očigledno se to dogodilo. Dakle, tih informacija nije bilo i mi kad smo to saznali i kad smo pratili cijeli taj tijek kampanje koji je ostavljao svima gorak okus u ustima jer ste vidjeli kako je to sve krenulo jednom uvertirom, napadom na Hod za život, dakle na obitelji. On je napao na hrvatske obitelji. On je drugim političkim strankama držao lekcije što bi oni trebali zastupati. Mislim, pa... Dakle, treba se... Zamjerao vam je sjajan odnos sa, koji vi imate sa gospođom Željkom Markić. Je li moguće da je činjenica da ste to dobra, u dobrim odnosima sa osobom koja je čelnica najjače nevladine organizacije u Hrvatskoj, to je vama bio krimen? Ali ja surađujem doista sa civilnim sektorom, ne samo sa udrugom U ime obitelji, nego i sa drugim udrugama koje zastupaju opće ljudske vrijednosti. Ali isto tako, to će vam potvrditi sve poljoprivredne udruge, da oni na tjednoj bazi od mene dobivaju obavijesti o tome što se događa u Europskom parlamentu i ponekad sam ja jedini izvor informacija. Dakle, ja stvarno nastojim sa širokim spektrom civilnih udruga imati kontakte, zato što smatram prije svega da je to i moja dužnost. Ako imam neku informaciju koja bi njih mogla zanimati ili ako donosimo neku regulativu gdje oni mogu dati svoj doprinos, da razmijenimo stajališta. Isto tako, ja sam njihova zastupnica. Dakle, stojim im na raspolaganju. Ne vidim zašto bi mi to neko zamjerao. Ja sam mislila da je to pozitivno ako sam u službi građana Republike Hrvatske. Kako to da Beljak nikad u kampanji nije, recimo, prozvao bivšeg SDP-ovog ministra Jakovinu? A znamo u kakav kriminalni glib je upao sa manipulacijom sredstava iz europskih fondova. Da, dakle, ja moram samo reći, jer se nekako možda i krivo interpretiralo, da sam ja a priori protiv cijelog SDP-a. Ja smatram da u svim strankama postoje dobri i kvalitetni ljudi, kao i oni manje dobri i manje kvalitetni. I ja sam argumentirala razlog zbog kojeg sam bila protiv koalicije sa SDP-om, što sam rekla na stranačkim tijelima, upravo i vezala ga uz ovo ponašanje bivšeg ministra Jakovine, koji je doista devastirao
hrvatsko selo, zbog kojeg su stotine tisuća mladih ljudi napustili Slavoniju, gdje imamo izbrisano iz registra obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava preko 100 tisuća, oni su naprosto nestali, i gdje imamo i ovu situaciju da smo upozoravali, ja sam osobno upozoravala i seljačke udruge, da pravilnik koji je donesen za raspodjelu sredstava iz programa ruralnog razvoja jednostavno nekim tvrtkama pogoduje i da se treba promijeniti. Kad je natječaj raspisan, ja sam tražila da se taj natječaj poništi. Kad smo vidjeli da se novac doista namješta tvrtkama koje su financirale kampanju pojedinih političkih opcija, tad smo reagirali i išli smo prema Europskoj komisiji. Na moj zahtjev je Europska komisija obavila taj nadzor i potvrdila sve ono na što smo upozoravali. I ja sam smatrala da je to dovoljno argumenata da jednostavno se ne traži niti od mene, niti od dužnosnika HSS-a, da sa takvim političarima budemo dio istog političkog diskursa. Da ne govorimo o šećeranama. Pa da, ali da ne govorimo o tome da sam ja na sve to upozoravala i gospodina Milanovića, jer unatoč tome što mi doista nemamo nikakve sličnosti, ja sam smatrala da kao hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu o važnim stvarima trebam komunicirati sa svima. Što je Milanović rekao na vaše informacije o tome da Jakovina nikada nije odgovorio. Radi kriminal? Dakle, ja nikada od gospodina Milanovića dok je bio predsjednik vlade niti na jedan svoj upit ili inicijativu nisam dobila odgovor. Poznato je da sam najviše truda uložila oko onog spornog srpskog zakona koji je problem za hrvatske branitelje, gdje smo čak i naručili pravnu analizu i sve pripremili i molili vladu Republike Hrvatske da onda kad je bilo vrijeme u pregovorima pokuša riješiti taj problem. Nažalost, nikad nisam dobila odgovor. A kako komentirate Milanovićeve izjave, iako je on politički pokojnik, pa o pokojniku, kao što kaže Steve Culej, sve najbolje, ali moram vas pitati, on je sebi tijekom kampanje pokušao priskrbiti zasluge za povratak Veljka Marića u Hrvatsku. Vi o tome sve znate. Da, dakle, on, nažalost, gospodin Milanović nije odgovarao na moje mailove, niti na moje upite, niti na moje inicijative i na ova upozorenja koja smo morali onda ponekad slati javno, jer nismo dobivali u toj jednoj komunikaciji nikakav odgovor. I ja sam upravo iz tog razloga rekla na glavnom odboru da doista ne mislim da je primjereno da mi idemo u koaliciju sa strankom koje su na čelu političari takvog kova, koji ne poštuju zakone, koji jednostavno ne drže do ljudi, do hrvatskog naroda, do našeg identiteta, do suvereniteta, do hrvatskih branitelja, do hrvatskih poljoprivrednika, do mladih ljudi, jer je njima bilo svejedno kad su mladi iseljavali. No, nažalost, evo, mi smo ostali u manjini, većina je izglasala tu promjenu smjera. Podržali su gospodina Beljaka. Gospodin Beljak je tada postalo također evidentno nama zatajio neke informacije, jer tijekom te dosta dramatične sjednice glavnog odbora u stvari smo saznali da je on nama zatajio da je ista identična ponuda za koaliciju stigla iz HDZ-a. On je tvrdio da je HDZ s nama ne razgovara, da je ovo stiglo iz SDP-a, da je to nemoralna ponuda, kako on to naziva, koja se ne može naprosto odbiti. I većine, unatoč našim argumentima i unatoč tome što su pojedini članovi glavnog odbora imali na mobitelima i pokazali da postoji i identična ponuda iz HDZ-a, oni su izglasovali ovaj smjer. Smatram da je gospodin Beljak odgovoran, jer je HSS preveo iz pobjedničkog u gubitnički tabor. A sad pokušava natrag. Pa ja sad u stvari nisam sigurna točno što pokušava. Mislim da on doista samo pokušava spasiti svoju fotelju kao predsjednika stranke i ništa drugo. Znate što mi kažu ljudi? Evo, imamo i telefon, ali prije toga još jedno pitanje. Neki kažu da bi tu vodstvo HDZ-a moglo upasti u jednu zamku. Jel uzmu li sada HSS sa Beljkom, druga je sad da uzmu bez Beljka. Ali ako uzmu sa Beljkom, onda se može teoretski dogoditi HSS manjine HDZ jednako vlast bez Mosta. I što onda ako za mjesec dana opet Beljak puhne mu nešto u glavu i on kaže, e sad više nećemo. I onda on sruši vladu, Most više neće htjeti sa HDZ-om. Može li to biti nekakav scenarij koji on, recimo, dogovorio sa Milanovićem, a želi ga provesti nakon konsolidacije SDP-a sa Miljenićem?
Ja mislim da gospodin Plenković ima stvarno jedno bogato iskustvo i da, koliko vidim, dobiva široku podršku za sastavljanje vlade, tako da ne mislim da će se on dovesti u situaciju da određene stvari ne sagleda sa svih aspekata. Da li su namjere gospodina Beljaka ovdje u ovom postupku časne ili ne, ja to ne znam, ali u svakom slučaju mislim da je ipak iz neke kulture, kućnog odgoja, ali i političke kulture trebao pozitivno odgovoriti na poziv gospodina Plenkovića i razgovarati i boriti se za naše programe. Jer ovako ispada da se on bori samo da ostane u fotelji predsjednika HSS-a, a HSS je devastirao. Idemo sad do Čepina, gdje na telefonskoj liniji pozdravljamo gospoda Dražena Tonkovca, načelnika druge po veličini općine u Republici Hrvatskoj, općine gdje je HSS već 16 godina na vlasti, i inače pozdravljamo čovjeka koji je, iako suspendiran, član nadzornog odbora te stranke. Gospodine Tonkovac, dobar vam večer. Dobro večer. Na početku mi odgovorite kratko na pitanje. Jeste li vi zaista, kao što Beljak kaže, član stranke 3 godine ili ste možda član stranke duže od 10 godina? Pa vidite, vi duže od 10 godina, skoro 12 godina sam ja član. To su neke priče njihove i njegovi poltrona koji mu savjetuju, koji su stranci 1-2 godine. I to je najveći problem u stvari naše stranke, što se stranka temelji na takvim ljudima koji doslovno ne znaju ko je Stjepan Radić i koja je ideologija HSS-a, i gledaju samo svoj politički probitak i neki uspjeh i rješenje u životu. Mogu reći, znači, prvi jedan mandat kad sam postao član, sam bio prvo na listi za vijeće, ispred HSS-a nisam ušao vijeće. Drugi mandat sam bio na listi, unišao sam vijeće, i sad treći mandat sam načelnik HSS-a. Pa evo, nek javnost odluči koliko sam dugo ja član i koliko sam dugo u stvari HSS-ovac. Znate, gospodine Tonkovac, razgovarao sam s nekim dečkima iz Samobora, pripadnicima jedne navijačke skupine, pa su mi oni rekli da znaju Beljka jako dugo i da su se jako začudili kad su ga vidjeli na skupštini HSS-a. Pitali su ga, a šta ti radiš ovdje, zašto se ti baviš politikom? Oni ga znaju iz nekih drugih situacija koje su, evo, javnosti poznate. On je rekao, pa znaš, moraš negdje, ne možeš uspjeti ako nisi u politici. To zapravo potvrđuje ove vaše riječi. Kako komentirate činjenicu da, evo, sad takav čovjek vas, koji ste vrlo ugledan u svom kraju i pobjeđujete uvjerljivo na izborima, da on vas želi izbaciti van iz stranke? Pa vidite, ja mislim da on osobno ne misli mene izbaciti iz stranke, jer nisam ja njemu prijetnja. Mislim da su prijetnja gospođa Marijana Petir, njemu i gospodin Koren. To su njemi ozbiljni politički oponenti za novog predsjednika HSS-a. To su njemu problemi. A što se tiče meni, i što se tiče naše organizacije, ja sam načelnik, a predsjednik naše čepinske organizacije je dr. Dražen Arnold, prijašnji načelnik. Znači, mi smo politički oponenti na nivou naše županije, našim trenutnim županijskim moćnicima koji su pokazali u ovim izbornim rezultatima što su postigli i koliko i stvari ljudi cijene. Tim ljudima smo mi problem. Dobro. Dajte mi onda sad recite, a zašto ste donijeli vile jučer na izvanrednu presicu i poklonili ih gospođi Marijani Petir? Pa evo, ja bih sad, jučer je bilo stvarno te vile, cijela atrakcija bila na toj presici, ali sad ću tim novim mojim prijateljima, kolegama stranačkim objasniti ovdje u medijima, u javnosti. Znači, tim vilama se vadi inače krompir. Dobro. A mnogi su se sinoć našli prozvani i uvrijeđeni i povrijeđeni, čak su me izvali i rekli su, Tonkovac, pa čemu to, pa ti znaš šta se s tim čisti, jer smo mi džubrat. To su bili njihovi komentari od mojih dugogodišnjih kolega. Ja sam rekao, kako si uzmete, tako će vam biti. A sad u medijima javljam
da su to vile za krompire. Dobro, ali tko su onda ti vrući krumpiri koje bi trebalo izvaditi iz HSS-a? Ajmo preformulirati pitanje. Vrući krumpiri? Ja mislim da je trenutni aktualni naš, moj predsjednik, ja ga uvažavam, on je moj predsjednik, i gospodina Branka Hrga sam uvažavao do kraja, što god da je napravio nam bio, uvažavajući gospodina Beljaka, isto koji smatram da je ubrčen u HSS, to sam rekao ispred koga, ali mislim da je on najmanji problem u našoj stranci. Dobro. Da se toliko ljudi u vrh stranke uvuklo, sutra će izaći jedan članak u Glasu Slavonije, izbori su prošli, ne mogu više svoje stranci naštetiti, ko što su me prozvali da sam naštetio, ali to su sami ti ljudi koji odlučuju o sudbini HSS-a. Recite mi, koliko vi imate godina? Evo, niste žensko, mogu vas to pitati, nije nepristojno. Slobodno, slobodno. 35 godina. Sa 28 godina ste bili gdje? Već ste se kandidirali, već ste bili u politici. U HSS-u sam, 12 godina sam u HSS-u. Dobro, ali jesu li 28 ozbiljne godine ovako? Pa vi želite sad za mog predsjednika reći. Pa on je bio dječarac u 28. godini, možda malo kasnije, pubertet je imao. I zato je provaljivao automobile? A, samo možda bilo hit. Dobro. Koga podržavate, evo zadnje pitanje, za predsjednika HSS-a novog, ako se to dogodi u HSS-u? Pa vidite. Vrlo konkretno, ne trebamo sad političke odgovore dati. Konkretno? Da. Podržavam gospođu Marijanu Petir. Gospođa Marijana Petir je toliko dala za taj HSS da niko od tih koji ju prozivaju linčuju i vidite da je potrošeno ne znam koliko novaca na njezinu kampanju. Mislim da ona stup HSS-a i ono sve što HSS zagovara i što treba zagovarati. Zato je gospođa Marijana Petir suspendirana. A moja poruka mom predsjedniku Beljaku, koji sam imao visoko mišljenje o njemu, a sad je u stvari istinilo ono sve što sam mu pričao zadnjih 4-5 mjeseci, od samih izbornih rezultata, državni, županijski, od svega onoga što će mu se desiti na izbornoj skupštini 22.10. Moj savjet mu je da povuče suspenzije svi članova i da to što je napravio tim ljudima, istima koji su propastili Branka Hrga, da pokušamo spasiti taj HSS i da gospođa Marijana Petir bude predsjednica. Gospodine Tonkovac, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Bićete naš gost uskoro. Hvala vama. Gospođo Petir, komplimenti iz Čepina i to od vrlo jake organizacije. Znam da su oni vrlo snažni. Vi želite biti nova predsjednica HSS-a? Da, ja želim biti nova predsjednica HSS-a, zato se kandidiram, zato što mi je stalo do HSS-a. Mislim da HSS ne ide u dobrom smjeru i da sa ljudima koji vole HSS i koji vole hrvatski narod trebamo stati na čelo HSS-a i ponovo HSS vratiti na mjesto koje mu pripada. Ako i kada preuzmete stranku, hoćete li tražiti od Kreše Beljka da vrati mandat HSS-u koji sad ima u Hrvatskom državnom saboru? Pa to je mandat koji je njegov i po zakonu, dakle na njegovu savjest će ići da li će on taj mandat dati stranci ili će ga konzumirati, ali ja tako nešto ne bi tražila niti od njega, niti od bilo koga drugog. Mislim da to ovisi o osobnoj savjesti svakog pojedinca. Bi li to bio moralan potez s njegove strane ako izgubi utrci za predsjednika? Moram reći da, nažalost, u svemu ovom što sam do sad vidjela, ne očekujem od njega poteze koje bih inače očekivala u nekim uobičajenim okolnostima i od drugih ljudi, jer jednostavno vidite da iz dana u dan on mijenja svoje izjave, mijenja mišljenje, to je jako teško slijediti, tako da kad bi se možda i oko tako nečeg uspjeli dogovoriti, pitanje je da li bi se drugi dan sjetio što smo se dogovorili i da li bi to realizirao, jer je on nas
naprosto prevario. Sve ono što je obećao kad se kandidirao za predsjednika stranke nije ispoštivao. A što je sa ovom četvoricom ljudi koji su također eto, ušli sa liste Narodne koalicije u Hrvatski sabor? Kakvu suradnju imate s njima? Pa prije svega svi oni su moji prijatelji jer mi smo jako dugo godina u Hrvatskoj seljačkoj stranci i sve njih poznajem puno duže nego što poznajem gospodina Beljaka. Naravno da ja očekujem od njih da oni u svim ovim aktivnostima i nemilim događajima koji su nas zatekli odaberu HSS, a ne Krešu Beljaka. Mislim da ta njihova odanost predsjedniku i lojalnost ne može trajati vječno jer i oni moraju biti svjesni da ukoliko nastave podržava takvu politiku da će biti odgovorni za kraj Hrvatske seljačke stranke. Moj dojam da su oni počeli shvaćati što se događa i ja se nadam da će upravo njihovim utjecajem na sljedećoj sjednici predsjedništva i naše suspenzije biti povučene jer bi to bilo jedino razumno. Vi dakle mislite da gospodin Plenković kao mandatar u budućnosti može sa sigurnošću računati sa 4 barem ruke HSS-a stranke koje ćete vi biti predsjednica? Pa, dakle, je li moguć taj scenarij? Pa, ja svakako mislim da mi trebamo surađivati oko svih pitanja koja su važna za Hrvatsku i za hrvatski narod i da to ne treba biti samo suradnje između HSS-a i HDZ-a, nego da tu sve političke stranke trebaju shvatiti svoju odgovornost, posebno u trenutku kad Hrvatska doista treba jednu političku stabilnost. Mi nemamo vremena za igre jer se pokazalo da razno razni eksperimenti nas dovode u situaciju da nam jednostavno gospodarstvo ide nizbrdo, da nam mladi odlaze i da ne koristimo one benefite koji bi nam mogli biti od koristi kad je riječ o članstvu Hrvatske u Evropskoj uniji. Ja jesam svakako za suradnju, ali nikakve odluke nikad ne bi donosila sama kao što to radi gospodin Beljak. On jednostavno donese odluku sam bez da pita članstvo i da pita stranačka tijela. Mislim da to apsolutno nije dobro i ja nikom ne bih obećavala ovako kao što ono obećaje bjanko ruke, jer te ruke nisu vlasništvo gospodina Beljaka. Ti mandati su mandati Hrvatske seljačke stranke i ja smatram da je on trebao razgovarati sa gospodinom Plenkovićem i tražiti da se naši programi ugrade u program vlade. Ovo mislim da nitko ne shvaća previše ozbiljno što je napravio. Da sad čujemo eto kako misli zaista teren. Idemo sad i do Dalmacije. Na telefonskoj liniji u Šibeniku imamo gospodina Zorana Smolića, dožupana Šibensko-kninske županije i županijskog predsjednika HSS-a. Gospodine Smolić, dobro vam večer. Dobro večer vama i našim slušateljima, odnosno gledateljima u ovom slučaju. Vi ste član glavnog odbora i proširenog predsjedništva, iako ste suspendirani. Kako se osjećate, evo, suspendiranim nakon što ste 20 godina član stranke? Pa, gledajte, Poncije Pilat je kazao da će tijela stranke o tome odlučiti, a da on s tim nema ama baš ništa, osim što nas je suspendirao, to je što nam je onemogućio sudjelovati u izbornim procesima unutar stranke. Ja se ne osjećam nimalo loše, zapravo bio bi jako nesretan da nisam suspendiran, odnosno da taj čovjek me je poštedio ili ostavio u grupi onih koji nisu suspendirani. Hoćete li uspjeti vi, eto, stotinjak ljudi i cijelo članstvo spasiti HSS i ugled HSS-a, jer činjenica da je reputacija stranke ozbiljno ugrožena u zadnjih nekoliko mjeseci? Pa, ja mislim da HSS će sigurno opstati jer on je opstao i u težim i turbulentnim vremenima nego što su ovi. Pokušavali su nas uništiti nekoliko puta od ekstremno lijevih do ekstremno desnih i nisu uspjeli. Znači, HSS je ono što dio hrvatskog naroda, dio hrvatskog bića, tako da ne vjerujem da ga iko može uništiti, da ga neko treba posebno spašavati. Vjerujem samo da će ova nevera koju nam je donio gospodin Beljak vrlo brzo proći. Podržavate li koaliciju HSS-a, zapravo 4 zastupnika bez Beljka sa HDZ-om, i mislite da se njemu može vjerovati?
Ma gledajte, gospodin Beljak je upravo jučer pokazao svoje lice javnosti, a mi to lice znamo već od ranije, jer ja osobno ga nisam podržao i neću ga podržati i podržavati. I ja osobno se pridružujem ovoj grupi koja traži njegovu smjenu sa mjesta predsjednika stranke upravo zbog toga što je nevjerodostojan, zbog toga što je jučer donio jednu odluku koja šteti ugledu stranke, jer to je jedna vrlo smiješna odluka gdje posle svega izrečenoga se kaže da se ide u koaliciju sa HDZ-om. To je odnosno da se podržava vlada, a što to znači u prijevodu negoli koalicija. Kakva je to koalicija u kojoj nisu utkani programi Hrvatske seljačke stranke? Dakle, prvo i temeljno što treba razriješiti, nije problem u tome s kim će HSS biti u koaliciji. Problem je u tome na koji način se uopće razgovara. Ja osobno mislim da ovo gospodin Plenković ovakvu ponudu, koliko god ona bila simpatična, ne može prihvatiti, jer ukradeni poklon se ne prima. Kad znate da je netko nešto ukrao i da vam poklanja, vi to ne možete primiti iz moralnih razloga, ali i pobuda. Ja vjerujem u vjerodostojnost i u čast gospodina Plenkovića i vjerujem da na ovakav način neće razgovarati sa ljudima koji zapravo predstavljaju svoje vrlo čudne koncepte. Zbog toga mislim da bi bilo puno pametnije da je gospodin Plenković i da je Hrvatska seljačka stranka htjela s partnerima s kojima je došla do mandata, a zatim s onima kojima želi, ako to želi, obnašati vlast, unutar toga ugradila svoje programe i na taj način sudjelovala u budućoj vladi gospodina Plenkovića. I eto, na kraju vi ste spominjali krađe. Sad je ukraden pokušaj krađe stranke na dijelu, ali recite mi, što ste vi radili sa 28 godina, gospodine Smoliću? Sa 28 godina sam bio profesor fizike u srednjoj školi i dakako to je jedno od najljepših razdoblja u mom životu kojeg se rado sjećam ja, a vjerujem i moji učenici. I kratko na kraju, jer nemamo više puno vremena, čuli smo gospodina Tonkovca iz Čepina, on podržava Marijanu Petir za novu predsjednicu HSS-a. Što vi mislite o tome? Pa gledajte, nažalost našu, mi ćemo u ovom procesu biti onemogućeni ako to zaista članstvo HSS-a, ono koje danas još uvijek nije progledalo, ne vidi, i nećemo imati tu mogućnost da podržimo ili Marijanu ili bilo koga drugoga. Ali sasvim sigurno da gospođa Petir je ono što predstavlja HSS. Zapravo ona je neupitna HSS-ovka i ja to ne mogu uspoređivati sa ovim ljudima. Poglavito zamislite jednoga Krešu Beljaka iza kojega stoje Jambo. Zamislite koje su to karikature u odnosu na gospođu Petir. Hvala vam lijepa na javljanju, gospodine Smoliću. Molim lijepo. Opet komplimenti, gospođo Petir. Izgleda da ćete biti nova predsjednica HSS-a, ali to sad nije tema. Tema je ovo što sam rekao. Dakle, s 28 godina, pazite, gospodin Tonkovac, vrlo uspješan u politici, radio je vrlo ozbiljan politički posao sa 28 godina. Gospodin Smolić je bio profesor u školi. A šta ste vi radili sa 28 godina? To sam pokušavam sjetiti da li sam bila zastupnica u Hrvatskom saboru. Čini mi se da sam bila jedna od najmlađih zastupnica, gospođa Lugarić i ja, u to vrijeme. Imate sjajne ljude i onda vam se dogodi ovakva situacija. Kako je to moguće? Zato što imamo sjajne ljude, zato što u principu nitko od naših članova nema te neke apetite za vlašću, za prestižom, za trčanjem na neka čelna mjesta, i dok oni uredno rade svoj posao, dok su vrlo dragi, dobri, marljivi članovi stranke, onda ovi dečki koji vjerojatno imaju neka druga iskustva i radili su neke druge stvari s 28 godina, oni nas preteknu, rekao bi pokojni Joža Pankretić, bez žmigavca čak. Dobro, sad ja moram dati žmigavac jer moramo pokazati reklamu za Hrvatski tjednik. Hrvatski tjednik u novom broju donosi veliki intervju s predsjednikom HDZ-a. Andrej Plenković ekskluzivno. Ovo je velika pobjeda za Hrvatsku i za mene osobno. Bivši predsjednici HDZ-a nisu mi čestitali,
ali mnogi europski čelnici jesu. Samo u Hrvatskom tjedniku povjesničar Ante Delić otkriva pikanterije iz doktorskog rada koji je uznemirio ljevicu. Gdje se skriva dr. Ante Pavelić i tko mu je sve pomagao? Charles Bilić, hrvatski slikar iz Australije u Hrvatskom tjedniku. Tita sam naslikao kao monstruma s kojeg se cijedi krv. Svakog četvrtka na svim kioscima. Hrvatski tjednik. Istina pobjeđuje. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Eto nas natrag u studiju Bujice. Žmigavac je skrenuo desno, pokazali smo reklamu za Hrvatski tjednik. A pitanje za gospođu Petir. Evo vidimo, gospodin Plenković je dao intervju u novom broju Hrvatskog tjednika. Kakav je vaš odnos sa gospodinom Plenkovićem? Mi imamo vrlo korektnu suradnju. Naravno, oba dvoje smo zastupnici u Europskom parlamentu, u istoj smo političkoj obitelji u Europskoj pučkoj stranci. Moram reći da evo, gospodin Plenković je inače osoba koja nastoji nekako prikupljati, okupljati ljude oko sebe. Uvijek ima za svakog lijepu riječ, ima podosta strpljenja. Vrlo je, rekla bih, temeljit i radišan i mislim da ima dobre odlike upravo i za budućeg hrvatskog premijera. Sa 28 godina Zlatko Hasanbegović, aktualni ministar kulture, već nije provaljivao u aute, nije krao auto radije, nego je imao već početak i to dobar znanstvene karijere. Što mislite o njemu kao novom starom ministru kulture? U svakom slučaju mislim da je gospodin Hasanbegović pokazao jednu iznimnu transparentnost u onom što je radio, što je možda čak i atipično za hrvatski politički svijet, na ono što smo mi navikli. Dakle, on je naprosto kad je preuzeo resor u kulture rekao kako on planira voditi taj resor, na koji način i po kojim kriterijima će se raspoređivati financijska sredstva i nije držao figu u džepu, što se ponekad pripisuje političarima kao osnovno obilježje. Ja sam s njim surađivala svega u jednom predmetu, a to je oko zaštite malog ribolova. I moram reći da smo i prijašnjim ministrima, to jest ministrici pa ministru, upućivali takve prijedloge da zaštiti mali tradicionalni ribolov, no nismo dobivali odgovore. Gospodin Hasanbegović je odgovorio pozitivno i rekao je da to stavi u proceduru, tako da evo, to je neko moje kratko iskustvo rada. Temeljem tog iskustva, rada s njim, što mislite? I bi li treba ostati na svom mjestu? Pa u svakom slučaju to će odlučiti gospodin Plenković. Znamo ko će odlučiti. Da, što vi ali ono što bih samo htjela reći da me malo iznenadilo kad sam čula komentare nekih potencijalnih koalicijskih partnera koji su pokušali davati ocjene tko bi trebao sjediti u vladi, a tko ne. Ja se nikad ne bi u takvu poziciju dovodila, niti bih postavljala takve uvjete. Mandatar je netko ko ima mandat sastaviti vladu i poznavajući gospodina Plenkovića mislim da će on to sve jako dobro sagledati, da će vrednovati doprinos svakog kandidata i da će na kraju donijeti mislim najbolju moguću odluku. I da neće podlijeći onim pritiscima koji dolaze sa strane na njega, koji bi mu htjeli uvjetovati da možda nekog makne ili stavi nekog drugog. Moj dojam je da je on poprilično tu svoj i da će voditi računa da najbolji ljudi budu predloženi za resore u hrvatskoj vladi. Iako me gospođa Petir prije emisije molila da ne pustim onaj spot audicija za Narodnu koaliciju, iako mi je sad teško iznevjeriti, jer rekao sam da ću razmisliti, vi bi mi sigurno, dragi gledatelji, zamjerili da to ne pustim. Ajmo vidjeti što je Krešo Beljak radio s 28 godina.
Druže Zorane, predajem vam ovaj autoradio. Druže Krešo, čestitam. Primljeni ste u Narodnu koaliciju. Smrt fašizmu. Sloboda narodu. Se pokazalo zapravo nesigurnim smjerom jer su izgubili izbore. Nećemo sad likovati gospođo Petir, ali evo na kraju emisije u kom smjeru bi trebao ići HSS? Hrvatska seljačka stranka je pučka stranka, stranka centra, demokršćanska stranka, stranka koja je uvijek bila za narod i uz narod, pa i u najtežim trenucima. Hrvatska seljačka stranka je ujedno i vrlo moderna stranka, jer mogla bih reći da smo mi jedina prava zelena stranka u Hrvatskoj, zbog toga što stvarno naši članovi i žive tu ideologiju i tako se i ponašaju da sve ono što rade, rade na jedan održiv način. Dakle, da brinu o okolišu, da se uzdaju u Boga i da se uzdaju u vlastite ruke i u vlastitu obitelj. Hrvatska seljačka stranka uvijek je brinula o onim skupinama koje su hranile Hrvatsku, ali i koje su branile Hrvatsku. I u tom smislu mi jesmo domoljubna stranka, premda možda ponekad to neki zaboravljaju. Ja mislim da HSS ima veliku priliku jer ima sjajne članove, ima odlične dužnosnike na lokalnoj i regionalnoj razini i vjerujem da će i naši zastupnici dati najbolje od sebe i na nacionalnoj razini. Samo je na nama da vratimo ugled i čast HSS-u, a to možemo svojim djelima, svojim ponašanjem i svojim habitusom. Mislim da možemo biti primjer drugima. Meni je jako žao što se dogodila ovakva jedna krize je ovako jedna nemila epizoda u HSS-u, no mislim da evo, u ovih 113 godina povijesti i mi imamo, dakle, imali smo priliku pogriješiti, žao nam je zbog toga, želimo to ispraviti, želimo vratiti povjerenje hrvatskog naroda. I na kraju, evo, pitanje jedne gledateljice iz Splita, koje je digresija odnosno na ovu temu, ali kada je gospođa čula da vi gostujete, poželjela je čuti vaš komentar o napadima na sjajnu hrvatsku sportašicu Blanku Vlašić, koju eto ljudi zamjeraju, neki ljudi joj zamjeraju, što je eto zahvalila gospi za svoj uspjeh. Što vi kažete o tim agresivnim napadima onih koji mrze katoličku crkvu na Blanku Vlašić? Prije svega ti napadi predstavljaju grubo kršenje konvencije, Evropske konvencije o ljudskim pravima, gdje je dozvoljena sloboda mišljenja, sloboda izražavanja, sloboda vjeroispovijesti i nitko vas zbog toga ne bi smio napadati. Ni zakona je prekršeno, od zakona o suzbijanju diskriminacije do nekih drugih zakona, pa je sam Ustav Republike Hrvatske. Gospođa Blanka Vlašić je jedna odlična, sjajna sportašica, jedna mlada žena koja zaslužuje divljenje zato što ona svojim životom svjedoči i daje smjerokaz mladim ljudima na koji način trebaju živjeti, kako se trebaju ponašati. Ja sam imala priliku s njom sudjelovati na jednom razgovoru u Splitu gdje je ona doista iz samog srca posvjedočila kako se njen život bitno promijenio kad se obratila, kad je povjerovala u stvarnog i živog Isusa Krista. I meni je drago, ja je podržavam u tome da ona i dalje bude tako dobar primjer, jer znam da je možda nekima to teško razumjeti, ali mi koji vjerujemo u Boga, nama je Bog oslonac. Bog nas vodi kroz život kad stavimo u njega svoje povjerenje i on uvijek sve izvede na dobro. Gospođo Petir, eto, hvala vam na gostovanju. Nadam se da će i ovu situaciju u HSS-u izvesti na dobro. Ja sam uvjerena u to. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Lijep vam pozdrav. I vidimo se u petak u još jednoj, nadam se, zanimljivoj bujici. Doviđenja.